trece, trebuie de asta. Pici, haide de viață, Doamne. Haide. Dobar. Ne mrdaj. Idi sad je na levo i već točka. Ajde, tako. Ajde za pravo. Ajde, bit će pravo. Sve ćemo ok. Ustani lego. Daj. Idi skroz do piva, daj. Zrazu ima tu 4 godine. Gledaj se sad vrati, gledaj mnogo deblje. može sačekaj samo da bude popreko. Pucaj drugi. Sad. Možda ga pukao. Na 161 je bio prvi put. Ovako si ga liznao, samo si mu razcepio ovdje ovako. Bojica pucao njihov bog. Povrita. Znaš što skutra? Koran, vrata, nešto gore, nešto koran, vrata, baš nasno blizuje. Ja vidim malo ovako, vidim. Grofe? Ovo sam sad dobio najveći vrat. Čestitam. Lepo pionstati. Čekaj, pa on na drugom nema paražak? Nema. Ja sam mislio da ima paražak. Nema, vidi, ovaj kovan ne izbeče, ima kuglicu malo. I slomljena. Ropalo mi se dopada? Pravi. Da. Starost? Četvorka. Eventu, 4-5. Četvorka bi rekao, ali svakako je ovo njegovo maksimalno. Vidi glava. Otvorena sezona. Prigaj tu po grabenu kreslu. Samo kres. A čuva ko rikošetira? Pod kosti. A drugi? Drugi pao straha, prezure pred glavu. On je bio, ovdje bi trebao da je ulaz. A ovdje je izlaz. Sad idemo na jednog što ga pratimo još duže. Na solište i na hranilište nam je dolazio. Nešto vetarno ide tamo. Smrti lize. gazi, taj gaziš, vetar nosi tamo. Daću ti ja ranac pa da pucaš za njega. Aj se više poigraveš ti. Ne, bila plemenita, ali... Ovo da ne bi mogo proći, čulo bi se. Ovo je bilo idealno. Mogu bi sam došli to. Ovo nema potrebe ići tamo. Ovo je bilo 140-50 metara. Šta? 138. Da, 140 metara. 138 ljudi. Zadalo je bliže, ali nije. Ne, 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 138. Ima daljine. Ništa, ajmo. 5 sati. Šta, koliko ima do ovih hora?